U povodu januarskog raspusta koji se bliži kako svim školarcima, tako i učenicima škole Kur'ana Časnog, priređuju se priredbe na kojima polaznici ove ustanove pokazuju i dokazuju koliko su naučili. To su djeca uzrasta od 4 do 8 godina koja su već savladala 20 stranica Kur'ana na pamet. I oni će u narednom periodu, odnosno nakon raspusta ovog polugodišta, oni će učiti harfove, to jest osposobit ćemo ih da sami čitaju Kur'an kako bi mogli obnavljati 20 stranica koje su do sada naučili bez možda pomoći učiteljice. Učiteljica i hafiza Šemsa Dacić sa oduševljenjem govori o školarcima, njihovom zalaganju i trudu kao i volji koju pokazuju učeći časni Kur'an. Pokazali su roditeljima znanje koje su za ovo vrlo kratko vrijeme stekli u školi, ali eto, pokazali su jedan svoj veliki uspjeh, pokazali su da su eto ponos roditelja koji su ih poslali ovdje nama na emanet. I ovu priliku bih iskoristila da se zahvalim svim roditeljima koji su eto poslali dijete u školu, svoju djecu u školu Kur'ana. Imali su svijest o tome da dijete treba da od malih nogu bude svjesno Allahove dželešanu riječi, da bude svjesno svoje vere, svog Kur'ana. Tako da ovom prilikom eto kažem, upućujem za njih i dovu Allahu dželešanu da ih Allah obilato nagradi i da učini da ova generacija djece budu jedna sjajna generacija, generacija djece koja će poneti baklju i bajrak islama budućnosti. Učenici su na priredbi svojim prelijepim učenjem Kur'ana oduševili svoje roditelje i tako pokazali da, iako veoma mladi, znaju i imaju dara, posebno želju, naučiti Kur'an. Prilikom ovog programa održao se i roditeljski sastanak na kojem je učiteljica ponaosob govorila o svojim đacima, o njihovom uspješnom učenju. Ovo je prvi put da u školi Kur'ana Časnog organizujemo ove roditeljske sastanke, tako da smo na početku, eto da kažem, tog programa nekih pola sata obavili razgovor sa roditeljima, onda je nakon toga, eto da kažem, upriličena jedna manja svečanost gdje su deca otprilike pokazala dio svog znanja koje su stekli u ovom polugodištu u školi Kur'ana Časnog. Oni koji žele upisati svoju djecu u školu Kur'ana to mogu učiniti zvanično od 20. januara 2015. godine.